Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Teme. Večeras smo imali live stream samo za Jumbo članove kanala. Izašla je velika vijest da Buk ide na svoju prvu veliku kripto mjenjačnicu. Potvrđeno je 9.4. i evo sada ću vam pokazati isječak. Šta sam prokomentirao kratko na tu temu. Isječak kreće odmah nakon 9 sekundi. Velika vijest, izlazak na prvu mjenjačnicu, on je čak rekao top tier, znači tip tier 1, znači jedna od najvećih svjetskih mjenjačnica. Šta to znači? To znači koje su najveće svjetske mjenjačnice? Šta ćemo? Gdje ćemo? Moja procjena je da definitivno neće biti mjenjačnica koja ne radi u Americi. Ovo je projekt koji kreće iz Amerike, ovo je projekt u kojem su američki investitori, ovo je projekt u kojem su, koji je, ima svoj korijen ima u Sjedinjenim Američkim Državama i definitivno to neće biti neka velika mjenjačnica koja ima probleme sa poslovanjem u Americi. Koji scenarij će biti? Bilo bi nezahvalno od mene uopće da dajem prognoze koji scenarij će biti i šta možemo očekivati, zato jer kripto tržište nas može u svim pravcima odvesti kratkoročno. Bitno da smo dugoročno na long term, na pravom kolosijeku, a to po putu će biti malo uspona, malo padova, na tu vožu sam spreman, pa što bude. Evo kaže Matijaš Mihelj, čeka nas još Ethereum Bridge, svašta nas tu čeka moj Matijaš. Inače live stream je večeras trajao 2 sata, ovo je samo jedan od isječaka. Mislim da mnogi od vas još nisu pogledali gostovanje Dizija na kanalu jučer, tako da možete slobodno uhvatiti za ostatke i vjerujte mi, ima dosta novih članaka na portalu www.kriptoteme.io, pa nas posjetite i tamo. Vidimo se uskoro.